došli na preskonferenciju zagrebačkih socijaldemokrata ovdje ispred Paromlina. Inače, ovaj tjedan je najavljena obnova glavnog kolodvora ovdje u Zagrebu. Obnavljat će se peroni i nadstrešnice, a ovog ljeta obnovljena je i modernizirana dionica pruge od glavnog do zapadnog kolodvora, prije toga od Savskog Marofa do zapadnog kolodvora, i to je projekt koji je financiran od strane HŽ-a vrijedan nekoliko desetaka miliona eura, financiran iz europskih fondova, jer je i prije toga financiran dio obnove pruge u istočnom dijelu od glavnog kolodvora pruge na istok. Na taj način pruga se modernizirala i sad kad se izgrade novi peroni i nadstrešnice, kada se moderniziraju, nije realno očekivati da će se tu događati bilo kakve građevinske aktivnosti u sljedećih nekoliko desetaka godina. Zašto to govorim? Zato jer je, nažalost, u ožujku ove godine Tomašević po svom običaju obećavao brda i doline, tako je obećao da će pruga na dionici od 2 km biti na stupovima. A sam je sebe demantirao jer je znao da su zapravo već potpisani ugovori za obnovu pruge na razini zemlje između zapadnog i glavnog kolodvora, jer je i sam prisustvovao potpisivanju ugovora sa izvođačem, i to 18.10.2022. godine. Dakle, riječ je o jednom licemjernom ponašanju gdje se uvijek koristi PR, ne bi li se nešto prikazalo, i stvarno stalno se laže građane grada Zagreba. Tako i danas, koliko čujem, će otvoriti objekt staračkog doma, dakle doma za umirovljenike u zagrebačkom Markuševcu, protiv kojeg su snažno nekada bili u gradskoj skupštini. U nedostatku projekata očito se vade stari Bandićevi projekti, Kiti se tuđim perjem, jer se zapravo prema van nema šta pokazati. Zašto to govorim? Zato jer ako pogledate izvješće od prošlog četvrtka sa skupštine grada Zagreba, izvješće gradonačelnika, u planu za budućnost je izgradnja velike količine, velikog broja novih objekata, no u stvarnosti vi sami znate da se završavaju samo stari Bandićevi projekti koji su bili stopirani, kao izgradnja ovog doma u Markuševcu 2 godine, jer su bili stopirani radovi, to jest nabava za unutarnje uređenje, i sad 2 godine nakon ova gradska vlast naravno pokušava otvoriti taj dom. No istovremeno je, pazite apsurda, u gradskom proračunu za ovu godinu rebalansom u srpnju osigurano tek 700.000 eura. To znači da gradska vlast zapravo i nema ozbiljne namjere ovdje ništa skoro pokrenuti, a dokaz tome je da će i ovaj natječaj biti uskoro poništen. Sad ću vam reći i zašto. Prije svega, Tomašević priča o europskim fondovima, a niti ovaj projekt, kao ni mnoge druge projekte, nije prijavio na fondove Europske unije, jer se ne zna što bi u tom prostoru trebalo biti. Dakle, nije napravljena nikakva studija, nikakva analiza, govori se o tome da će tu biti nekakvi kulturno-društveni sadržaj i prostor gradske knjižnice. Inače, kvadratura ovog prostora je veća od kvadrature svih prostora, svih gradskih knjižnica u Zagrebu. A ovo ljeto smo mogli imati i mogli ste vidjeti jednosmjensku nastavu, ne jednosmjensku nastavu, nego rad u jednoj smjeni od strane gradskih knjižnica, jer nije bilo ljudi. Imamo kronični nedostatak ljudi, tako da je pitanje uopće tko će raditi unutra, s obzirom na činjenicu da će to naravno zauzeti velike količine kvadrata. Zašto to govorim? Zato jer ne smijemo stvarati dodatne troškove hladnog pogona. Dakle, naš prijedlog socijaldemokrata je, kada se za nekoliko godina ovo izgradi, jer sasvim sigurno ova gradska vlast to neće završiti, da se ovdje praktički premjeste i nekakve druge funkcije grada Zagreba, dakle aktivnosti Zagrebačkog holdinga i grada Zagreba, jednostavno kako bi se taj prostor iskoristio, a s druge strane ostali stari prostori bi se trebali prodati i s tim novcem bi se trebali financirati između ostalog izgradnja i Paromlina. Zašto je to važno? Zato da se ne stvaraju dodatni troškovi hladnog pogona. Imate situaciju, ako imate i stare prostore i nove prostore, trebaju vam dodatni novci za hladni pogon svih tih objekata, dakle za plaće zaposlenika, za održavanje prostora, plaćanje režija i svega ostalog što treba platiti. Ovaj Paromlin, možda je to najvažniji dio ove presice, a to je usporedba sa zagrebačkom žičarom, odnosno donjom postajom žičare koja je predimenzionirana i koja je koštala jako puno. Vi ste sami svjedoci da je zagrebačka žičara jako puno koštala i da još uvijek u donje postoje žičare, postoje slobodni gradski prostori koji zjape prazni, dakle 2 godine od otvaranja. 2 godine od otvaranja oni nisu bili u stanju iznajmiti te gradske prostore. Zamislite kolika kvadratura će biti ovdje i kako će se to reflektirati na samo ovaj tu prostor.
Ono što je još velika usporedba kad je u pitanju žičara i Paromlin je, ako pogledate troškovnike, onda se pretpostavlja nabava velikih staklenih stijena upravo na zgradi Paromlina i to će se pokriti sa staklenim pločama koje su dimenzije 4800 mm puta 2400 mm. Dakle, to su ogromne, ogromne staklene ploče i kada se one postavljaju, riječ je o velikim troškovima ugradnje i montaže tih istih ploča, a ovdje se planira pokriti 3500 kvadrata same fasade. Pazite po kojoj cijeni, 2000 eura po metru kvadratnom fasadu. To znači da će samo za fasadu ovdje Tomašević potrošiti 7 milijuna eura novaca građana grada Zagreba po cijeni od 2000 eura po kvadratu za tu fasadu, bez da je išta drugo sagradio. Dakle, riječ je opet o jednom ekskluzivnom projektu koji će opet pogodovati ekskluzivnim dobavljačima tih staklenih stijena, jer kao što znate, konkurencije u nabavci tako skupih i zahtjevnih staklenih rješenja nema. Na Zagrebačkoj žičari stavljene su trokutaste ploče, vi sami znate, to je jako povećalo cijenu izgradnje i napravilo je to zapravo da je ta žičara na kraju koštala kao suho zlato. No, ono što je, ali ovo s čim će ući u daljnji nastavak presice, na svu sreću, dakle i ovaj natječaj kao i mnogi drugi natječaj u gradu Zagrebu će biti poništen, zato jer se gradska vlast prekombinirala u natječajnoj dokumentaciji, zapravo ne zna što radi i ne zna što bi napravila u tom prostoru, tako da će doći do poništenja ovog javnog natječaja koji se sasvim sigurno neće moći opet raspisati u mandatu ove nove gradske vlasti koja, nažalost, ulazi u treću godinu mandata, ali na sreću građana grada Zagreba vrlo brzo će njihov mandat i završiti. Socijaldemokrata na ovoj lokaciji, to je možda centralni dio ove presice, malo sam dao širi uvod, je da se na lokaciji Paromlina, ovog parkinga ispred gradskog poglavarstva, tu kod glavnog kolodvora, premjesti autobusni kolodvor, pa makar i izgradnjom podzemnog dijela autobusnog kolodvora, jer to je jedan od načina kako moderni europski gradovi, pogotovo europski glavni gradovi, rješavaju prometne probleme. Dakle, imate željeznički i autobusni kolodvor na istom mjestu, intermodalni terminal koji će omogućiti povezivanje javnog gradskog prijevoza sa javnim međugradskim autobusnim prijevozom i na taj način ćemo se svrstati u moderne europske metropole. Ono što će omogućiti da se taj projekt financira je i prodaja zgrade autobusnog kolodvora koji se nalazi tamo kilometar i pol dalje na onoj atraktivnoj lokaciji gdje je cijena kvadrata jako skupa i prodajom te zgrade i pretvaranjem tih kvadrata u korisne neke druge kvadrate omogućit će se financiranje i ovdje autobusnog kolodvora, a i za izgradnju autobusnog kolodvora ovdje mogu se uzeti i sredstva Europske unije, što će također biti naš prijedlog i projekt s kojim ćemo se uhvatiti u koštac čim preuzmemo odgovornost za upravljanje gradom Zagrebom. Jedna od stvari koja će sasvim sigurno biti dobra u toj cijeloj priči je to što će premještanje autobusnog kolodvora ovdje upravo na ovu lokaciju omogućiti rasterećenje prometa na Držićevoj, Strojarskoj i Vukovarskoj u tom kruženju autobusa koji inače kruže kad idu u autobusni kolodvor, što će sasvim sigurno donijeti određene prometne benefite. Nažalost, pitanje prometa u gradu Zagrebu trebalo bi biti pitanje broj jedan, jedno od najvažnijih gradskih pitanja, jer to je suština onoga čime se gradi, odnosno jedinica lokalne samouprave bavi. Da Tomaševiću to nije važno, mislim da su pokazali najbolje sa premještanjem ureda za promet i prepojenjem u ured za mjesnu samoupravu. A koliko čujem iz ureda za mjesnu samoupravu, njima nikakav prioritet nije izgradnja ovakvih intermodalnih terminala, kao što mi predlažemo. Nije im prioritet ni sustav adaptivnog upravljanja prometom koji bi trebao povećati protočnost prometa za 20-30%. Nije im prioritet ni izgradnja novih zagrebačkih mostova, mada na primjer na dionici od Jankomira do Jadranskog mosta je 9 km bez mosta, kao što im nije prioritet ni izgradnja alternativnih i novih tramvajskih i autobusnih trasa koji bi trebali pojačati frekvenciju, ali i kvalitetu dostupnog javnog gradskog prijevoza. I za kraj, ja sam o ZET-u uputio pisani dopis oko afere i namještanja natječaja za kupnju baš tih 11 tramvaja, točno određenog datuma proizvodnje 96. baš iz Augsburga i još uvijek čekam pisani odgovor ZET-a sa svim relevantnim podacima oko javnog natječaja, kao i oko toga tko je i koliko puta od predstavnika ZET-a putovao u Augsburg i na čiji račun.